zločesti ljudi radi svoje jeftinih interesa za judine škude su bacili kost u našu Dinamovu obitelj gradnju stadiona. I vidite, puna su usta ovoj strani Antolića i ovih njegovih koji manipuliraju i igraju se sa povišću Dinama i sa emocijama ljudi i navijača i kažu pa mi se moramo obračunati sa lošim ljudima, mi se moramo obračunati jer to je razlog da ćemo dobiti stadion. Zamislite koliko nisko idu. A nažalost, od stadiona vi i ja ga nećemo doživjeti. To je prava istina. Sjećamo se protekli 20 i nešto godina kako je bivši gradonačelnik i sve dosadašnje vlasti manipuliralo Dinamovo tkivo i lagalo o stadionima ovakvim i onakvim i potrošili su više od milijarde kuna na koje kakve natječaje, idejne projekte, saniranje tog stadiona i nismo se pomakli sa mjesta, sve u goroj smo goroj situaciji, nego je Dinamo taj koji je izvadio 20 milijuna eura i sanirao koliko toliko stadion da on može na njemu se živjeti i raditi. Prema tome, od stadiona nema ništa. To je laž. Ali zadržimo fokus i na toj temi, borimo se za tu temu, jer ako budemo šutili, onda doista neće biti nikad. Ali to je daleki put. One ko danas spomene gradnju stadiona, ta je za psihijatriju. Kad ljudi teško preživljavaju, kad ljudi Banije i grada Zagreba nisu dobili nakon 3 godine potresa ni jedan kvadrat infrastrukture gdje bi se sklonili od leda i zime i od boleština, pričati o stadionu, pogledajte koliko su ti ljudi bešćutni. A u isto vrijeme nisu u stanju sve ove godine od potresa, nisu u stanju bili izvršiti uvid u stanje istočne tribine i vidjeti da li ona doista van upotrebe, nije van upotrebe jer tamo je stavio neku crvenu cedilju. Zašto je stavio, to samo dragi Bog zna. Ali ako ju je stavio, vrlo jednostavno postoje vještaci, vide se u kakvom je ona stanju, i da je ne znam šta, ne može ta priča više koštati od 5 milijuna eura. Pa to možete napraviti. Možete poslati vještake na teren, vidjeti u kakvom je stanju istočna tribina i za neku sitnu paru staviti u funkciju, pa ako smo živjeli 70-80 godina na ovakvom stadiju, možemo i sljedećih 5 godina. E ne, to oni neće rješenje. Oni hoće temu stadiona iskoristiti za rušenje našeg kluba. Njih rješenje ne interesira. Rješenje je ovako kako sam vam rekao. Evo, čisto radi pojašnjenja, još jedan put vama se zahvaljujem. Pozdravljam sve skupa, želim čestiti sretan Božić i znajte da se nadam da neću morati isukati najjaču artiljeriju koja je razorna. Pokušao sam danas dati svoj doprinos u oči Božića, da prevlada razum, da prevlada argumenti i da naš Dinamo ide kao obitelj u budućnost. Hvala svima i doviđenja, neka vam je sretno. Živimo.